Dobrodošli nazad. Nakon novinskih konferencija dvojice ministara vanjskih poslova Ukrajine i Ruske federacije vraćamo se razgovorima u studiju. Moj gost je Branko Bačić, potpredsjednik HDZ-a i šef kluba HDZ-a u Saboru. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, zajedno smo pratili novinsku konferenciju posebice Sergeja Lavrova i komentirali. On govori tu svoju istinu koja se temelji zapravo na ruskoj ratnoj propagandi. Pa da, ono što smo danas čuli od ministra vanjskih poslova Ruske federacije na tragu je njihovih dosadašnjih pokušaja opravdanja ničim izazvane agresije na Ukrajinu. Ništa danas ministar vanjskih poslova nije rekao što mi nismo čuli ranije od Putina, a to je da je ovim, kako on nazvao, pokušajem obrane ruskih nacionalnih interesa koji su bili u prijetnji iz Ukrajine, u stvari oni nastoje denacificirati i demilitarizirati Ukrajinu kako bi osigurali strateške nacionalne interese Ruske federacije s jedne strane, a s druge strane kako bi spriječili ulazak NATO-a i onda vojnu opasnost po Rusiju ulaskom NATO, Ukrajine u NATO. To za sve nas koji to pratimo, jasno, u sve moguće ograde koje je dobro imati prilikom rasuđivanja ovakvim teškim povijesnim trenucima, na kraju možemo konstatirati da se radi o ničim izazvanom ratu, da Rusija ne može opravdati ovu agresiju, koliko god se to danas njihov ministar vanjskih poslova trudio, da ubijaju nedužnu i djecu i ženu i civile. Pa da ne kažem da je ovo jedan brutalni rat kakav Europa ne pamti od drugog svjetskog rata. Ovo je nedopustivo. Ja mislim da svaki dan koliko Ukrajinci uspijevaju odoliti ovakvoj agresiji, u stvari komplicira poziciju Putina u Rusiji. A da ne govorim da se nije nadao, sigurno se nije nadao ovako jedinstvenom otporu i Ukrajine, a s druge strane sankcijama, ograničenjima koje je i Europska unija, prije svega i Sjedinjene Američke Države poduzeli kako bi oslabili njegovu gospodarsku poziciju, poziciju u pregovorima i inače poziciju Putina u samoj Rusiji i u svijetu. Tako da, slušali smo zajedno, ja nisam čuo da je ništa rekao ministar vanjskih poslova koje bi ukazivalo na prestanak agresije. Ništa ohrabrujuće za nikoga, primjeri, za nikoga nije dogovoren niti taj humanitarni koridor. Da. Nisu dogovorili sastanak između Zelenskog i Putina. A je li realno po vama da se dogodi taj sastanak? Zelenski ga traži? Pri ovakvom stavu Rusije ne. Dakle, Lavrov je jasno rekao do toga može doći kad čujemo što će na tom sastanku biti tema, čime Zelenski dolazi. Uh-huh. A da bi opravdao taj izostanak bilo kakvog dogovora, on tvrdi imali smo već i ranije sastanke pa nismo ništa dogovorili. Pa nismo ništa nakon dogovorili. Minska i tako dalje. Tako da nisam, moram reći, optimist da nakon ovog sastanka mislim da je Ukrajina mora maksimalno upotrebiti svoju obranu kako bi sačuvala i ta obrana koja će se u narednim danima ili tjednima događati će možda biti jedini način da se dovuče Putina na sastanak sa Zelenski kada Putin bude svjestan da taj blitzkrieg, a više niti ni blitzkrieg, nego jedan kratkoročni rat u Ukrajini je iscrpljujući i da ne radi dobro niti Ruskoj federaciji. Sve to skupa otvorilo je pitanje i naše pojedinačne sigurnosti. Domovinski pokret predlaže uvođenje vojnog roka. Treba li Hrvatska razmišljati o tome? Hrvatska je skupila borbene avione, sad se to pokazuje doista dobra odluka, budući da evo ovo pokazuje da se možemo naći usred nekog rata praktički dok se trepne. Nitko nije očekivao da ovakva razaranja bi se mogla dogoditi u Europi ponovno. Treba li razmišljati o povratku vojnog roka? Pa mislim da se sigurnosna situacija i u Europi i u svijetu mijenja. Ono što smo do prije par godina držali nezamislivim rat na prostoru Europe, danas se događa i to nas na određen način upućuje na drugačija promišljanja o strateškoj sigurnosti države. Mi jesmo članica NATO-a i taj kišobran NATO-a na određen način čuva i nas. Ali vidjeli ste da u ovom trenutku država treba uz tu činjenicu što smo članica NATO-a voditi još više računa o svojim nacionalnoj strateškoj sigurnosti. I bilo je ranije riječi o uvođenju obveznog vojnog roka
kratkoročnog, ne znam, možda 7-8 tjedana, 2 ili 3 mjeseca. Barem neka osnovna obuka. Da se ta osnovna pješadinska obuka i kasnije onih koji su zainteresirani za, i koji su kvalitetni, koji imaju svoju viziju ili plan u životu nastaviti u toj profesionalnoj vojci. Tome prilog idu i činjenica da smo do prije par godina razmišljali uopće o potrebi uspostave Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Sad vidimo koliko da, je ta nabava rafala. Da, jer je preskupo, jer nemamo novca. Da, nabavka Bradleya. Vrlo važnim ocjenjujem i razmještanjem Hrvatske vojske od Ploča, Sinja, Pule, Varaždine, Vukovara. Da, to je još ministar jedna, Krstičević. Da, to je potpredsjednik Krstičević. Ali dobro, hoće li vlada razmišljati doista u smjeru da se vraća taj vojni rok, barem neki kraći, ja mislim da je neka temeljna obuka? Da je to jedna od ozbiljnih opcija o daljem statusu Hrvatske u smislu izgradnje vlastite vojske. I mi ćemo o tome raspraviti i već smo i ovih dana o tome razgovarali. Upravo sam i sa razgovarali što unutar HDZ-a? Unutar HDZ-a o toj mogućnosti smo i ovih dana razgovarali sa potpredsjednikom Medvedom. Prema tome, to je doista sada jedna opcija o kojoj treba razgovarati i koja se pokazala da bi u ovakvim okolnostima iznimno bila opravdana. Da, jer vidimo, jer Ukrajini, vidimo što se događa u Ukrajini. Da, ne da je, samo to, nego da ti dečki kad drže te puške, mitraljeze, da to im otpadaju okviri. Ok, to je možda, rekli smo, ima tu i puno propagande i fake newsa i svega, ali ako je točno to što smo vidjeli, neki od njih, a tamo su mobilizirani dečki od 18 godina nadalje, nisu nikad niti imali prilike, niti držali pušku. Da, većina njih nikad se nije srela sa osnovnim pješadinskim naoružanjem i činjenica da je Zapad pomogao vojno, pa kako hoćete i Hrvatska, upravo s tim vrstom, s tom vrstom naoružanja, upitno je nakon što se tolike količine oružja prepuste državi, ako ona nema taj ljudski potencijal da to zna koristiti i s time upravljati. Tako da se ta je opcija po meni izgledna, pogotovo ovakvi trenuci pokazuju da je to dobra odluka. Jedno pitanje još tiče se izbora novog ministra. Jučer u Saboru trojica zastupnika suzdržanih, sva trojica, ako se ne varam, iz Domovinskog pokreta. Da. Jesu li to neki signali iz Domovinskog pokreta da bi se možda približili HDZ-u, ili kako ste se vi to rastumačili? Da nisu a priori protiv novog ministra kojeg je oporba ocijenila ruskim igračem? Što god to značilo? Nisu to nikakvi signali sa strane Domovinskog pokreta. Niti je ta veza između HDZ-a i Domovinskog pokreta danas drugačija nego što je bila prije pojave ministra Paladina. Ja mislim da imam dobre informacije. To je prije svega stav Domovinskog pokreta da je se radi o kvalitetnom kandidatu za ministra graditeljstva i prostornog uređenja, ministra obnove, ministra državne imovine. To je presudilo da budu suzdržani. Kao oporbena stranka nisu htjeli dati oni pokoru. Su ga procijenili dobrim kandidatom. Oni su ga ocijenili, to vam je sasvim sigurno dobro. Razgovarali ste s njima o tome? Nisam s njima, ali imam tu takve informacije. Imate informacije. Dobro, informacije kolegi s Saborom, to je istina. Da. Dobro, oporba inzistira na tome da je on ruski igrač, iako se sad ta etiketa pojavila, ne znam uopće što to zapravo znači, sad svi koji su nekad bili u kontaktu s Rusima su odmah očito etiketirani kao neki neprijatelji, ali s druge strane, je li bilo mudro u ovom kontekstu izabrati nekoga tko ima te poveznice i sa Rusijom, što se sad evo može gledati u jednom negativnom kontekstu? Ja nisam njegov biograf. Nisam detaljno upoznat sa svime što je radio ministar. Razgovarao sam s njim u 3 navrata. Ono što znam sigurno da je on prije više 4 godine raskinuo bilo kakvu suradnju sa svojim partnerom koji je bio vlasnik tvrtke u kojemu je on bio predsjednik uprave sa Jadelkinom. Uh-huh. I nakon toga više među njima nema nikakve poslovne suradnje. Možemo se postaviti pitanje, pa brojni su hrvatski građani, poduzetnici, sportaši bili više i manje povezani sa ruskim poduzetnicima, radili su u Rusiji, radili su za ruske tvrtke, bilo Sberbanke, ne znam, radili su i za, mnogi su naši najvažniji poduzetnici od
Atlantik grupe, Podravke, Belupa, Jadranskog galenskog laboratorija iz Rijeke, Đure Đakovića, TEP, surađivali sa Rusima. I što znači to danas da ćemo te ljude koji su se vodili gospodarskim, poduzetničkim interesima, danas ćemo propitkivati njihovu ispravnost i mogućnost da sudjeluju u javnom životu Hrvatske u društvenom i gospodarskom životu. Nedopustivo je to. Dakle, čovjek je radio na tržišnom principu, zato bio plaćen. To je odradio. Da li su oni tim njegovim poslom i radom bili zadovoljni? Ne, to je apsolutno sa ove razine rasprave pomenuo. Da, on nepotrebne. Više sa tim ruskim kapitalom ili ruskim kompanjonima nema veze. Da li je on kapacitiran za to, da li ima reference. I da li zna. Onda oporba će opet reći u projektu Kuparije gdje ima suvlasništvo 10%, pa se tamo nije ništa napravilo. Tamo su... s time sam upoznan, dolazim s tog kraja, zastupnik sam iz te županije, znam od prvog dana, znam situaciju, znam... Znate svu problematiku? Ne mogu reći svu, ali kao zastupnik i kao predsjednik županijske organizacije dugogodišnje Dubrovačko-neretvanske županije znam. Dakle, to su na određen način, ako ćemo govoriti o odgovornosti za ovaj postupak koji se odulio, ta odgovornost polako leži na svima. Od države, od jedinice lokalne samouprave jednim dijelom i od investitora. Naime, kad se krenuo taj proces, postalo je jedno idejno rješenje sa određenim postavkama koji su govorili o izgradnji projekta. U hodu se krenulo na jedan viši standard tog kompleksa koji bi trebao biti izgrađen sa puno manjim brojem soba, sa elitnim sadržajima, što je onda podrazumijalo izmjenu urbanističkog plana uređenja. Dobro, i to se sve zakompliciralo, da sad ne duljimo tu temu. Hoćete reći da on nije imao šanse... Ne samo on, bilo ko drugi u sve te prepreke. Ne bih želio ovdje biti odvjetnik Ivana Paladina. Ne bih želio biti odvjetnik. On će sam se biti najbolji odvjetnik. Ali ono što vam mogu iznijeti, jer sam u kontaktu sa načelnikom općine, koji je najzainteresiran, je to moj prijatelj, on mi je rekao da je u svih njih koji su u tom postupku sudjelovali, on bio svjetla figura. To je čak dao izjavu za lokalne medije. Da ne idemo sad u povijesti prapovijest projekta Kupari. Htjela sam vas još pitati, puno se govori o robnim zalihama, na vladi se, ako ste upoznati, na vladi se jučer također o tome govorilo, jesmo li nešto učinili da napravimo te zalihe, budući da je Ukrajina već stopirala izvoz svojih žitarica, a i da je tamo opće upitno što će se moći, kakav će urod biti, što će se moći saditi itd. Je li Hrvatska tu spremna po pitanju robnih zaliha? Informiran sam toga i u kontaktu sam sa ministricom. Poljoprivrede, dakle, Hrvatska u dijelu koji se odnosi na žitarice, dakle i pšenicu i kukuruz i ječam, nije ovisna niti najmanje niti o Ukrajini, niti od Rusije. Ono što može biti u Hrvatskoj problem, to je rast cijena tih poljoprivrednih proizvoda zbog toga što će zbog agresije u Ukrajini doći do nestašice na svjetskom tržištu, pa će onda zbog nestašice doći do povećanja cijena, što se onda može preliti i na dobavljače u Hrvatskoj. I cijena žitarica u Hrvatskoj može se povećati i to će onda dovesti jasno do povećanja ostalih proizvoda, poljoprivrednih proizvoda. Hrvatska je samo gotovo u tim osnovnim namirnicama, poljoprivrednim proizvodima samodostatna, gotovo samodostatna i tu mi nemamo s tim dijelom problema. Problemi postoje u nekim drugim poljoprivrednim proizvodima, u mesu, ali ne takove da su nekakve alarmantne prirode i zbog toga se krenulo u osiguraciju se sredstva da bi se zanovile robne zalihe, da bi se osigurali nove količine kako bi Hrvatska u ovo vrijeme koje je bilo ovako, bila znači sigurna. Da rezimiramo, sa nestašicom hrane bilo kakve se ne bi trebali suočiti, ali sa visokim cijenama, da. Da, to je moguće. Ono što ono, i čak, bar koliko sam i to uspio pohvatati, ta inflacija može biti nekako još uvijek, rekao bih, neke kratkoročne naravi. Kasnije, kad se to malo stabilizira, vjerujem da će ipak ta stopa inflacije biti, neće biti onoliko rasti koliko se predviđa. U ovom trenutku je naša stopa inflacije 2% pojedina niža nego što je na razini Europske unije. Dobro, vidjet ćemo kako ćemo se držati. A to ćemo vidjeti. Niko nije znao ovo što se sada događa. Da ne budemo uvijek neki crni scenarij, završit ćemo u tom optimističnom duhu da smo za sada po stopi inflacije da bolje stojimo. Da, 2% je
službena je 5,7% za siječanj, a navodno u Europskoj uniji, u Americi, ono što su njihove središnje banke, njihovi zavodi objavili, 2% više. Gospodine Bačiću, puno hvala što ste bili gost u programu N1. Hvala vama.